Križevce gdje živi najjača obitelj u Hrvatskoj. Dražen, Blaženka, Marko i Mihaela Kegel u svojem domu imaju čak 200-tinjak medalja u disciplini zvanoj obaranje ruke. Otac Dražen nedavno je u Litvi na svjetskom prvenstvu s lijevom rukom osvojio zlatnu, a desnom srebrnu medalju, te tako spojio europsku i svjetsku titulu na obje ruke, što je do sad u svijetu uspjelo vrlo malom broju ljudi. Bojan Kosjer. Rijetko koji muškarac se barem jednom u životu nije okušao u obaranju ruke. Dražen je to prvi put učinio 1986. godine u Puli za vrijeme vojnog roka. Napravio se jedan turnir, bilo je preko 1000 sudionika, ja mislim da je bilo 1500 sigurno. Tam sam pobjedil, to je trebalo 2 tjedna. Prije 12 godina pogledao je film sa Sylvestrom Stalloneom na vrhu i to je u njemu probudilo staru ljubav. Bilo je zanimljivo, sjetio sam se tih dana iz vojske, pa u tom filmu ima i puno istine. 2009. godine se počeo ozbiljnije baviti ovom disciplinom, a brojni vrhunski rezultati koje stvara u svojoj improviziranoj teretani počeli su stizati kao na traci. Sudjelovao sam na oko 100-tinjak turnira. Mislim da nije bilo niti jednog jedinog turnira iz kojeg sam se vratio bez medalje. Kad sam gledala supruga, sad zadnje, na svjetskom prvenstvu, kad je stajao u sredini, a sa svake strane nam stoji po jedan Rus. I on drži svoju zastavu i svira se hrvatska himna. Mislim, to je doživljaj koji ne možete sam tak zaboraviti. Jer oni su stvarno u tom sportu najbolji. Oni se čude nama, jer mi smo prije 4 godine ušli u to i odmah nakon godinu dana mi već imamo ogromne rezultate. Jednostavno imate ljudi koji 20 godina treniraju bez prekida, ne može se približiti medalji. Draženova supruga se obaranjem ruke bavi 3 godine i ponosna je vlasnica naslova prvakinje Hrvatske. A najdraže mi je kad mogu pobijediti nekog dečka, pa svako ko prvi dođe u naš klub, od muškaraca mora prvo s menom probati, onda dalje. U početku ih čak i pobjedim jer oni ne znaju ništa, ni tehniku, nemaju ni izdržljivost, ali kasnije već u par treninga, mjesec dana, a onda već shvate neke stvari kako trebaju trenirati, pa je već to drugačije. Njihovim stopama idu i 15-godišnjak kći Mihaela, te godinu dana stariji Marko, koji je prošle godine osvojio brončanu juniorsku medalju na europskom prvenstvu, te iznenadio mnoge. Znači, ja sam to vrijeme imao 15, on je imao 18 i dečko sad ima već 100 kila, bavi se bodybuildingom, tako da malo čudno kaj sam pobjedio. Marko posebno uživa u dvobojima s ocem. Sad sam jači od njega, ali prije je bilo nema šanse pomaknuti ruku uopće. Očevim stopama želi i Mihaela. Jednog dana bih voljela postati svjetska prvakinja i trudit ću se i neću odustati. Na križevačkom spravišću i amateri vole isprobati svjetskog prvaka, a ove godine su mu kroz ruke prošla 162 protivnika. Mislim, ljudi se iznenade, ne možete vjerovati. Ja imam 70 kg i ne znam, svako ko ima 120, 130, 150, veli, gledaj, nema šanse dok ne dođe za 100. Onda je to druga priča. Obitelj Kegel je samo u zadnjih mjesec dana osvojila 13 medalja za Hrvatsku, zbog čega su bili na prijemu kod sadašnjeg i bivšeg predsjednika države. Mislim da je 12. mjesec kada bi obaranje ruke moglo biti uvršteno u nomenklaturu sporta i nadamo se to kao jedno božićne čestitke od Olimpijskog odbora. Uskoro će se u Križevcima i Zagrebu održati 2 velika turnira. Dražena mnogi žele srušiti s trona, ali teško da će u tome i uspjeti.